Kratki video, ne znam da li znate ko je Balaji ili Balahi, poznati, poznati Twitter nalog, stotine tisuća followera, ovih dana je ponudio okladu koja je vrlo jasna i koja je odjeknula u ovoj kripto zajednici. Kogod od vas želi se kladit sa mnom, ja nudim milijon dolara, idemo ovjeriti našu okladu i da sve bude po zakonu i onaj ko bude u pravu dobiva milijon dolara od ovog drugoga. Ja tvrdim da će Bitcoin u roku 90 dana vrijediti više od 1 milijon dolara. Ulazimo u hiperinflaciju, događat će se tektonske promjene i potresi u Americi i Bitcoin će biti taj koji će isplivat, koji će otići u nebo. To je ta poruka koju on šalje kroz ovo i on tvrdi preko 1 milijun dolara, ko god želi kladit se, on je spreman. Međutim, ja imam neko drugo mišljenje o ovoj temi i idem ga sad ponuditi ovdje s vama pa da vidimo da li sam na nekom tragu. A za to će mi trebati naravno tabla. Da vidimo kako ja to gledam. Ovo sam ja, naravno nasmiješen čim barataš sa takvim ciframa, ovaj, uh, si nasmiješen. Međutim, o čemu se radi? Ja nudim 1 milijon dolara okladu da će Bitcoin u 90 dana vrijediti preko milijon dolara. Što ja dobivam sa ovakvom okladom? Dobivam to da svi svjetski mediji pišu o tome, da je cijela, cijeli Twitter zatrpan sa tom vijesti, da kripto mediji o tome pišu, da sam trending svih rasprava, da na Redditu se vrše, tisuće, tisuće ljudi vrše rasprave, postajem mainstream sa jednom okladom. I što se sada tu događa? Milioni ljudi od ove objave kreću razmišljati, čovječe, što će se to događati uskoro ako, ako on tvrdi da će ići na 1 milijon dolara? Kad on čak nudi okladu, znači oklada je potvrda, ok, oklada je pečat, oklada je pečat na sve to. A gdje je pečat? I onda, što bi ja napravio da sam on? Bitcoin je... 23.000 dolara i on lagano stavi frajer 50 milijuna dolara po ovoj tu cijeni i ponudi okladu od 1 milijun i ta oklada postane mainstream i Bitcoin sa ove ovdje cijene od 23 ode na 46 i ovaj frajer je zaradio 50 milijuna dolara, izgubio okladu, iz ovih 50 milijuna oduzme isplati čovjeka njegovih milijun dolara i on ima 49 milijuna dolara plusa. Ovo je samo primjer što rade veliki. Veliki kad su zadovoljni sa svojim ulozima, kad su zadovoljni sa svojim pozicijama, kad su oni spremni. To je ono pitanje nedavno koje sam vam postavio, ona anketa, kad bi sad krenuo bull run, da li ste vi spremni? Vas niko neće pitati da li ste spremni. Veliki trebaju biti spremni. I onda kreć, mediji, članci, breaking news, konferencije, brutalne novosti, vijesti, neki adoption, adoption ovaj, adoption ona je država jedna, država druga, korporacija jedna, druga, treća, peta, ovakve oklade. I onda se stvara narativ i onda masa zagrize i kažu to je taj trenutak. To je taj trenutak i oni ga pumpaju kao zadnji put na 40, 50, 60 tisuća. Kad, bitko, kad je Bitcoin na 60 tisuća, Gotovo je za njih je tu već igra završena. Oni su osigurali ne svojim unucima, nego pokoljenjima budućnost. Koliko bi vama značilo sada da imate 10-20 miliona dolara u Bitcoinu? A boli vas briga oći ići na milion dolara. Gdje ćete s novcima? Dosta vam je za 100 života. Tako i oni. Oni igraju ovako ovu igru. To samo njega prati 700 ljudi. Ali ovo je pozitivno. Ovo je pozitivno. Ovo je super. Zato jer nas zanimaju tu tri faze sad koje se trebaju događati. Koje mi želimo da se dogode. Faza broj 1 je eksplozija Bitcoina. Onda lančano tu ide Ethereum. Čeka se nakon eksplozije Bitcoina da, da Ethereum bude taj. Da se lagano pretače to iz te lokomotiva u druge vagone i onda da idu altovi, naravno naši altovi, one u koje smo mi ulagali novce, gdje mi očekamo puta dva, puta pet, puta deset ili nemam pojma koliko. A sad, hoće li Bitcoin u 90 dana na milion, mi ovdje kažemo, živi bili pa vidjeli.